Naša prva igračka, naša najdraža igračka je, mi se s njom identificiramo. Ona je naš prijatelj. Prijatelj koji ne govori, a sve nas razumije. A moj prijatelj je mačak Tresirep. On je kupljen još 90. godine prošlog stoljeća u jednoj trgovini koja sad više ne postoji. A ime je dobio po pjesmi. Pjesmi iz Trešnjevačkih mališana, baš se zove Mačak Tresirep, jer pjesma ga totalno opisuje, svi mu se smiju kako je lijep i svi mu se dive jer ima dugačak rep kao Mačak Tresirep. Tako da, to je igračka koja je pratila moju selidbu iz dva podstanarska stana i sad smo napokon tu u mojoj kući. Tresirep je uvijek bio jedan od glavnih igračaka na tronu svih ostalih plišanaca i jednostavno, ne znam, kažem, stalno smo se selili i igračke su nestajale, ali Tresirep je uvijek ostajao. Mi smo se upoznali jednog kasnog popodneva, ja iskreno sad ne mogu se sjetiti koje je bilo godišnje doba. Znam da smo išli kod bake i u jednoj ulicici je bio jedna trgovina sa igračkama. I fascinantno mi je u tom dućanu bilo da je nikad nije bilo više istih igračaka, dakle uvijek je bila samo jedna vrsta igračke. I ne znam, ušli smo u trgovinu, ne znam čime mama bila uopće ponukana da uđemo unutra i ona je samo rekla, ajde Branka, izaberi nešto. Ja sam se tako osvrtala, inako ono djeci uvijek, bar je meni tada bilo ono što je najviše, to nam je najzanimljivije jer ne možemo ga dotaknuti. I ja sam vidjela da moj Tresirep usamljeno stoji u kutu i rekla sam, daj, želim tog žutog mačka. I onda je ona rekla, a sad ga moraš nekako i nazvat. I naravno da je meni odmah u glavi zasvirala pjesma i ja sam rekla, to je Tresirep. I tako je Tresirep dobio ime. Cijeli svijet, svi mu kažu da je lijep, da je lijep, da je lijep. Nema nitko takav rep, takav rep, takav rep. Nitko nema takav rep, kao mačak Tresirep. Ja sam tad imala 3 godine i meni je to onda sve bilo veliko, tako da taj Tresirep, kako sam ja rasla, on se smanjivao, ali u trenutku mog djetinjstva on je bio najveći, najljepši mačak na svijetu. Tresirep je zapravo moja nekako poveznica sa glazbom, moja poveznica sa pjevanjem. Ja sam kao dijete, meni su zapamtile tete u vrtiću da ja jako volim biti kraj radija i jako volim pjevat. Kad god se pjeva, ja sam uvijek tu prva i najglasnija. I onda su tete u vrtiću predložile mojim roditeljima da me upišu u neki zbor jer su upravo čule da se raspisuje audicija za mlađe polaznike, dakle za predškolce. I tako sam ja otišla na audiciju za dječji zbor Cvrčak. I to je to. Dakle, tu počinje moja neka druga priča, znači u glazbi. Tamo sam ostala sve do 3. razreda osnovne škole. Iako je to bio zbor za predškolce, tolika je bila moja želja da još uvijek nastavim pjevati u zboru. Nakon toga je naravno krenula glazbena škola. Pitaju vas što ćete svirati klavir. Naravno, klavir je... Uvijek sam crtala neke tipke, note, violinski ključ za mene je bio pojam umjetnosti općenito. Klavir nisam napuštala sve do 3. razreda srednje škole. Nakon toga su se javile neke nove ljubavi. Od ljubavi prema glazbi pa kasnije ljubav prema jezicima. Ja sam danas profesor engleskog i italijanskog jezika. Međutim, ne radim u struci, radim kao ranger u nacionalnom parku. Zvuči jako zabavno, a zabavno je.
ja mislim da danas djeca rijetko više da imaju igračke koje stalno sa sobom nose. Jer ja, koliko se sjećam, moj Tresirep je svugdje sa mnom išao i znam da su i druge igračke išle sa svojim vlasnicima u šetnju, u Luna Park, pa mi je ostalo u tom Luna Parku. Ne znam, danas ja, na primjer, radim u nacionalnom parku i godišnje nas posjeti oko milijun posjetitelja. I zna se dogoditi da djeca donesu svoje igračke, zna se dogoditi da ljudi zaborave svoje jako vrijedne predmete od mobitela, novčanika, djeca ne zaboraviti i svoje igračke, ali nikad se još nije dogodilo da su te igračke ostale. Dakle, ostale su mobiteli, ostale su dizajnerske naočale kod nas i neke su još uvijek tu kod nas godinama, ali igračke ne. Po igračke se uvijek neko vrati. Dakle, Tresirep je prolazio kroz sve moguće transformacije. Naravno, on je sad izgleda jako napuhan, spužva u njemu je nova. Dakle, Tresirep je pomalo mijenjao svoj izgled kao da je bio na plastičnoj operaciji. Jer sam ja, naravno, sad je prošlo već puno godina od kad je Tresirep kupljen i on je morao se prati u veš mašini, pa je onda malo izgubio na svom izgledu. Onda je mama morala unutra rezati ga da bi unutra stavljala novu spužbu od koje je on bio napunjen, tako da bi Tresirep danas izgledao kao da je novi. Mala Branka bi sad, da kad vidi veliku Branku, svakako zahvalila što je zadržala svog Tresirepa, što ga nije pustila. Zahvalila bi joj na svoj entuzijazmu koji i dalje širi u radu s djecom, u ljubavi prema jeziku, prema glazbi, prema pjevanju. Pa mislim da bi mala Branka bila ponosna na veliku Branku, da se sad mogu sresti. Ja stvarno ne znam da li bi on ikad mogao promijeniti vlasnika. Ako budem imala svoju djecu, to će uvijek biti mamina igračka. Znači, uvijek ću im pričati tu svoju priču o Tresirepu, jer Tresirep ipak prošao je poprilično toga i selidbe i domovinski rat i još je uvijek tu, ne znam, dosta igračaka otišlo iz mog života, ali Tresirep nikad neće otići. Tresirep, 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 divi mu se cijeli svijet, cijeli svijet, cijeli svijet. Svi mu kažu da je lijep, da je lijep, da je lijep. Nema nitko takav rep, takav rep, takav rep. Nitko nema takav rep, kao mačak Tresirep.